gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite vijesti. Novinarskom samoregulatornom tijelu i ombudsmanu Dana Iliji Jovićeviću književna zadruga Srpskog narodnog vijeća poslaće bijelu knjigu krivotvorenja činjenica dnevne novine Dan kada je riječ o aktivnostima književne zadruge i Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore. Najnoviji primjer je izveštaj povodom dodjele Zmajeve nagrade za poeziju knjizi Grana od oblaka Gojka Đoga, čiji je izdavač književna zadruga Srpskog narodnog vijeća, u kojem Dan namjerno izbjegava da napiše da je izdavač ove nagrađene knjige književna zadruga Srpskog narodnog vijeća. Umjesto toga, objektivni Dan navodi da je izdavač Đogove knjige Novosadski Orfeus. Dan piše, Zmajevu nagradu Đogo je primio za zbirku pjesama Grana od oblaka u izdanju Novosadskog Orfeusa. A ko je u ime izdavača potpisao nagrađeno djelo, svjedoči logo književne zadruge Srpskog narodnog vijeća na korici i podkorici knjige, kao i impresum knjige u kom piše za izdavače Andrej Radulović i Momčilo Vuksanović. Zna Dan da je izdavačka kuća koju potpisuje Vuksanović književna zadruga Srpskog narodnog vijeća, ali to ime ni za spasenje svijeta ne bi objavila, osim kada ga želi prikazati kao negativca. Dan je u toku samo prošle godine namjerno izbacio iz svakog teksta, a bilo ih je 20-ak kada je riječ o knjigama koje je objavila književna zadruga Srpskog narodnog vijeća, činjenicu da je izdavač tih knjiga književna zadruga Srpskog narodnog vijeća, a isto je uradio kada je izvještavao sa promocija tih knjiga. Samo da podsjetimo da je ime književne zadruge Srpskog narodnog vijeća Dnevnik Dan izbacio pišući o knjigama Rajka Petrova Noga, Stevana Rajičkovića, Momira Vojvodića, Dragana Lakićevića, Dragomira Brajkovića, Selimira Radulovića, Matije Bečkovića, Ranka Jovovića, Blagoja Bakovića, Zorana Kostića, akademika Zorana Lakića i Vlada Strugara. Zbog takvog krivotvorenja istine Dan je uskratio ne samo čitaoce za potpunu informaciju, već i na određeni način oštetio izdavača koji je i zakonski autor svih objavljenih izdanja. A kako da se razdani iznad Dana, kada je ova novina proteklih godina objavila imena autora i knjiga koje su dobile najveće domaće međunarodne književne nagrade, ali ne da je izdavač tih nagrađenih knjiga književna zadruga Srpskog narodnog vijeća. Vjerujemo da će novinarsko samoregulatorno tijelo i Danov ombudsman Jovićević sagledati naše primjedbe i uvjeriti se iz bijele knjige Danovih krivotvorenja kako ova novina obmanjuje javnost, nepotpuno informiše i krivotvori činjenice. Pozitivna Crna Gora pozvala je predsjednika Socijaldemokratske partije Ranka Krivokapića da optužbe na račun svog koalicionog partnera Demokratske partije socijalista o korupciji, sumnjivim finansijskim transakcijama i privatizacijama procesuira nadležnim organima. Članovi Skupštinskog odbora za međunarodne odnose danas će se izjasniti o predlogu da Miomir Mugoša bude crnogorski ambasador u Sloveniji. Prema Ustavu, predsjednik Crne Gore imenuje ambasadore na osnovu predloga vlade i mišljenja nadležnog Skupštinskog odbora. Bivši direktor i načelnica neonatologije Tomislav Jeremić i Haka Tahirović radit će u Bjelopoljskoj bolnici dok nadležne institucije ne donesu drugačiju odluku jer se mora poštovati pretpostavka nevinosti, saopštio je rukovodilac Ministarstva zdravlja Suad Numanović. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović razgovarao je sa ministarkom unutrašnjih poslova Austrije Johanom Mikl-Leitner o pokušajima iregularnih prelazaka granice sa Mađarskom, navodeći da je smanjen broj pokušaja ilegalnih prelazaka granice. Ministar za vanredne situacije i lider Nove Srbije Velimir Ilić izjavio je da je odluka o promjenama u vladi Srbije na premijeru Aleksandru Vučiću i da od njega zavisi ko će ostati u kabinetu. Vučić bira tim sa kojim će raditi, rekao je Ilić za naše novine iznoseći lično mišljenje da ne bi bilo ni pametno ni dobro za zemlju vraćati posle svega u igru lidera SDS-a Borisa Tadića i tu ekipu. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister kaže da je Evropska unija spremna za nove članove, ali da je potrebno vrijeme da i Srbija bude spremna da uđe u Evropsku uniju. McAllister će se danas, kako je najavljeno, sastati sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem.
Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je on političar koji nije za ratne opcije, već čovjek mira koji ima jasan stav. Ja ne mrzim Bošnjake, imam prijatelje Bošnjake. Nikoga ne plašim, nisam za ratne opcije. Ja sam čovjek mira i imam jasan stav. Ništa ne radim da nekome napravim zlo. Mnogima sam pokušao pomoći, nekima nisam uspio i to je moja greška, istakao je Dodik. Ruske bombardere prate NATO presretači. Nejasno je gdje se dogodio bliski susret tajfuna i ruskih aviona koji su, kako tvrdi ruska TV zvezda, sletjeli na aerodrom u Saratovskoj oblasti. Grčki parlament izabrao je konzervativca Prokopisa Pavlopulosa za predsjednika Grčke, koga je kandidovao grčki premijer Aleksis Cipras. Izborom Pavlopulosa okončan je zastoj u vezi sa izborom predsjednika zemlje, što je dovelo do prevremenih izbora prošlog mjeseca. U zemljama Zapadne Afrike u sedmici do 15. februara zabilježeno je 128 novih potvrđenih slučajeva ebole, što je prvo smanjenje za 3 nedelje, saopštila je Svetska zdravstvena organizacija, navodeći i da otpori u nekim zajednicama prijete naporima za okončanje epidemije. Broj zaraženih smrtonosnim virusom groznice do sredine februara iznosi 23.253, a ukupan broj preminulih je 9.380, saopšteno je u srijedu, a prenijele su agencije. Vrijeme u Crnoj Gori danas sunčano, ponegdje slabu ili umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste vijesti Srpske radio i televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.